Danas ćemo govoriti o prijedlogu izmjena Zakona o porezu na dohodak kojeg je Klub zastupnika SDP-a uputio u saborsku proceduru. Kao što znate, Vlada je uputila novi paket porezne reforme. Međutim, paket porezne reforme, pogotovo u dijelu koji se odnosi na Zakon o porezu na dohodak, smatramo izuzetno lošim. Hrvatsko društvo se zadnjih godina susreće sa porastom nejednakosti. Prije svega ekonomske nejednakosti. A ekonomska nejednakost, kao što su mnoga sociološka istraživanja pokazala, često je u korijenu radikalizacije društva. Zbog čega? Zato što oni koji su siromašni, porastom ekonomske nejednakosti postaju još i siromašni. Nažalost, Vlada Republike Hrvatske ne samo da ne radi ništa po pitanju smanjenja te ekonomske nejednakosti, već ovakvim prijedlozima zakona, kao što je izmjena Zakona o porezu na dohodak, drastično povećava postojeću nejednakost. Iz čega se to vidi? Iz činjenice da oni koji imaju prosječnu ili ispodprosječnu plaću u Republici Hrvatskoj, ovom poreznom reformom neće dobiti ništa ili tek neke sitnice. S druge strane, oni koji imaju iznadprosječnu plaću, 2-3 puta veću od prosjeka Republike Hrvatske, osjetit će i to vrlo intenzivno porast svojih primanja. Upravo zbog načina na koji je Vlada koncipirala ovu poreznu reformu.